sami ste rekli, Ministarstvo unutarnjih poslova puno surađuje sa Prometnim fakultetom. Dakle, naša filozofija, filozofija i znanstvene zajednice i fakulteta i privatnog sektora, ako hoćete, naših firmi, treba biti da smo svi na istom poslu i zapravo svi raspolažemo sa određenim fundusom podataka, a do sad je to bilo često zatvoreno u nekakvim zasebnim laboratorijima, kabinetima, i upravo je ovo taj iskorak koji radimo u suradnji sa znanstvenom zajednicom u Hrvatskoj, ali i sa tvrtkama iz Republike Hrvatske. I danas smo imali konferenciju posvećenu Hrvatskoj platformi za smanjivanje rizika od katastrofa, gdje zapravo pokušavamo svo ono znanje koje u Hrvatskoj postoji staviti na jedno mjesto kako bismo izvukli adekvatne zaključke koje ćemo onda pretvoriti, ako hoćete, i u konkretne mjere, uključujući i zakone. A kad govorimo o zakonu, Zakon o sigurnosti prometa na cestama je najbolji pokazatelj suradnje između sveučilišta i, odnosno, Fakulteta prometnih znanosti i Ministarstva unutarnjih poslova. Znate da smo od početka bili zapravo zajedno u tom projektu. To nije ograda ni na koji način, već upravo inzistiranje na tome da svatko ima određen broj podataka koji se onda pretvaraju u zakonske članke, u podzakonske mjere, u mjere postupanja, standardne operativne postupke, ali temeljene na empiriji, temeljene na znanosti, a ne na dojmu. To je ključni zahtjev vremena u kojem živimo, pogotovo kad govorimo o korištenju te takozvane big data, odnosno skupova velikih podataka koje treba samo znati prikupiti na adekvatan način, analitički obraditi, i onda zapravo i politiku i ono što je politički posao, predlaganje zakona, njihova provedba, što je moguće više temeljiti na znanosti. Zato nam treba ta suradnja, zato podupiremo jedni druge, i to je najbolji put kojim moramo nastaviti ići dalje.